Pa za sada se ne vidi da postoji nekakvo rješenje koje bi zapravo dovelo do ono nekakvog zajedničkog rješenja koje bi zadovoljilo i prosvjednike, a na koje je vlada spremna pristati. Međutim, ja sam to rekla, ja ću ponoviti. Dakle, ovo treba sagledavati u okviru cjelokupne poljoprivredne politike vlade Republike Hrvatske, koja je takva da danas zapravo, prvo, poljoprivredna proizvodnja je nedostatna i za vlastite potrebe, drugo, da postoje oni koji su privilegirani, koji dobivaju državna zemljišta, koji na temelju tih zemljišta povlače poticaje iz europskih fondova, a da s druge strane postoje oni koji zaista proizvode, a nije im država osigurala niti tržište, niti osnovnu infrastrukturu za skladištenje ili preradu tih proizvoda, i to je ono što je ključni problem. Poljoprivrednici u Hrvatskoj ne mogu planirati duže od godine dana. Ako u poljoprivredi ne možete planirati na 5 godina, 10 godina, ne znate gdje će vaši proizvodi završiti, koja će biti potreba za njima, i ako nemate nekakav bazičan dogovor sa državom, tada zapravo ne možete normalno poslovati. Poljoprivreda ne može biti prepuštena isključivo tržištu i to nije nigdje se tako dogodilo. Nigdje osim u Hrvatskoj. Zato se mi zalažemo za to da se uvede na svim razinama zelena javna nabava, odnosno da sva javna poduzeća, javne ustanove, država, lokalne razine nabavljaju hranu i piće sa lokala, dakle iz lokalne proizvodnje, da se unaprijed, dakle, naprave ti ugovori na 5 ili čak i duži niz godina, dakle da ljudi znaju da su ušli u sektor koji opskrbljuje, dakle, javne ustanove, i da onda oni na temelju toga mogu i planirati proizvodnju, planirati investicije, proširivati eventualno, plus da zajednički lokalna i regionalna samouprava zajedno sa njima, dakle, osniva infrastrukturu koja im je potrebna za skladištenje, pakiranje, smrzavanje i tako dalje tih svojih proizvoda, kao što imamo taj jedan primjer u Hrvatskoj. Na temelju njega mi smo dugi niz godina sugerirali vladi da počne financirati, dakle, takozvane centre za voće i povrće, odnosno zajedničku infrastrukturu za skladištenje poljoprivrednih proizvoda. Tek kad ćemo to imati, imat ćemo organiziranu poljoprivrednu proizvodnju i tada tek možemo početi govoriti o tome da možemo dizati razinu prehrambene suverenosti u Hrvatskoj. Jer mislim da je problem puno dublji od ovoga što je sada na površini, a to je zapravo ta kap koja je prelila čašu sa afričkom svinjskom kugom.